Kršćanska sadašnjost objavila je knjigu Stjepana Lice. Želim ti sva blaga Božja. Riječ je o knjizi pjesama u prozi koje slijede duhovna, humanistička i opće ljudska nadahnuća, pri čemu je sasvim osebojan autorov stil. Lice propituje sebe i nas, ispituje nam savjest, vjeru i čovječnost, smješta je u videokrug svetog i nebeskog evanđeoskog obzora. Njegova trajna i nepresušna inspiracija zapravo je evanđelje. Ova knjiga govori kako je smisao čovjekova života da se preda Božoj dobroti, a krhkost unatoč svemu obogaćuje čovjeka i njegove odnose.